Pozdrav svima, dobro došli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovaj limes. Ako bismo direktno zamenjivali da je da x teži beskonačnosti, onda šta možemo da dobijemo? Dobili bismo gore koren iz beskonačno plus koren iz beskonačno plus koren iz beskonačno. Dakle, svuda umjesto x pišemo beskonačno, a dole imamo koren iz beskonačno plus 1. To je dalje jednako. Ovdje ovaj koren iz samo ovog beskonačnog će nam dati beskonačno, pa plus mu nadodemo još neke korene iz nekih beskonačnosti, znači to i dalje ide u beskonačnost. A dole imamo koren iz beskonačnog, kome smo dodali jedinicu unutar korena, pa kad izvadimo koren to i dalje beskonačno. Dakle, u ovom zadatku kad direktno zamenimo da x teži k plus beskonačnosti, dobijamo neku neodređenost oblika beskonačno kroz beskonačno. Kad imamo takvu neodređenost možemo da rešavamo i lopitalovim pravilom, međutim ja bih u ovom zadatku izbjegao lopitalovo pravilo zato što ćemo imati problema sa izvodom ovdje, imamo tri kore na gore u brojocu, malo teže je da se nađe izvod od svega toga. Ovaj zadatak je bolje uraditi tako što uzmemo i krenemo da delimo gore brojlac i menilac sa nečim što je najvećeg stepena. Generalno gledano, najvećeg stepena u ovom prvom korenu gore u brojcu će biti x, a također će biti i dole x. Tako da ono što mi želimo da uradimo jeste da unutar korena sve podelimo sa x. Dakle, imat ćemo ovaj koren iz x plus koren iz x plus koren iz x, to delimo sve sa x gore u brojocu, a to isto radimo i dolo u imenjacu, dakle imat ćemo x plus 1, delimo sa x. To je sada dalje jednako, lime su kada x teži plus beskonačnosti, sad razdvajamo ovaj gornji kore na dva dela. Znači prvi ovaj deo će biti unutar korena x kroz x, a drugi deo će biti koren iz x plus koren iz x, pa kroz x, a dole isto razdvajamo taj razlomak na dva dela, prvi razlomak će biti x kroz x, a drugi razlomak će biti 1 kroz x. To je sada dalje jednako, lime su kada x teži plus beskonačnosti, gore ćemo imati koren iz x kroz x, to može se skrati sa x, ostaće 1 kroz 1, odnosno samo jedinica, plus sad ovo x želimo da ubacimo unutar ovo korena, znači kad ubacimo to x unutar to korena, postaće da je to x na kvada, znači gore ćemo imati x plus koren iz x, a dole ćemo imati x na kvadrat. Zašto? Jer kad imamo x, pa ga ubacimo unutar korena s obzirom da smo ga korenovali, moramo i da ga kvadriramo. Znači to x, kad uđe pod koren post x na kvadrat, a dole imamo koren iz 1 plus 1 kroz x, to je sada dalje jednako, lime su kada x teži plus beskonačnosti, od koren iz 1 plus, sad opet ovo možemo da razvojimo na dva dela ovo će biti prvi deo, znači prvi deo će u tom korenu biti x kroz x na kvadrat, a drugi deo će biti koren iz x kroz x na kvadrat. Dole samo prepisujemo, imat ćemo koren iz 1 plus 1 kroz x, to je dalje jednako lime su kada x teži plus beskonačnosti od koren iz 1 plus, ovde skratimo ovo x i x na kvadrat sa x i ostaće unutar to korena 1 kroz x plus, ovo x na kvadrat možemo da ubacimo unutar ovog korena i postaći x na četvrti. Znači imat ćemo koren iz x kroz x na četvrti. Jer kad imamo x na kvadrat i kad ga ubacimo unutar nekog korena, znači s obzirom da vadimo kvadratni koren iz njega, moramo i da ga stepenujemo za dva, znači to će biti kvadratni koren iz x na četvrti, a dolijemo koren iz 1 plus 1 kroz x, to je dalje jednako limes, kada x teži plus beskonačnosti od koren iz 1 plus koren iz 1 kroz x, plus ovdje kada skratimo xx x na četvrti s x imat ćemo da je to koren iz 1 kroz x na treći, pa sve to kroz koren iz 1 plus 1 kroz x. To je sada dalje jednako, su kada x teži plus beskonačnosti koren iz 1 plus, koliki je ovaj koren iz 1 kroz x. Znači mi imamo koren iz 1 kroz x, čemu teži ovo 1 kroz x kada x teži plus beskonačnosti. Znači to teži tome da umjesto x stavimo beskonačno, znači kao da imamo 1 kroz plus beskonačno, a 1 kroz plus beskonačno isto kao jedan 1 podeljeno sa plus beskonačno. Koliko je 1 podeljeno sa beskonačno, 1 podijeljeno sa nekim beskonačnim ogromnim brojem je nula, odnosno nešto što teži nuli. Dakle, imat ćemo da ovo 1 kroz x teži nuli, također imamo i situaciju 1 kroz x na treći, to je pa u ovom ovde korenu, to će također težiti na 1 kroz beskonačno pa na treći, a to je opet nešto što teži ka nuli, znači imat ćemo ovdje ovakvu situaciju da unutar ovog korena, ova oba, teže k nuli, dolijemo koren iz 1 plus, rekli smo da ovo 1 kroz x, kada x teži beskonačnosti teži nuli. I šta onda dobijemo? Ovdje nam limesi ne treba. Dobijemo da ovaj koren ovdje teži ka nuli i ovo ovdje teži ka nuli. Znači bukvalno nam ostaje samo koren iz 1 kroz koren iz 1, odnosno koren iz 1 je 1, to je jednako dakle razlomku 1 kroz 1, a razlomak 1 kroz 1 je jednak 1. Dakle, dobili smo da je limes ove funkcije jednak jedinici. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje!